Evo nas danas u novom videu, danas idemo na zastavac na rijeci Kozici koji se nalazi na sjeveroistočnom dijelu Vlašića. Ovo je drugi put da mi idemo, prošli put smo bili u proljeće, sada je već kasna jesen, namo reći sredina jesen. Idemo vidjeti kakav će da bude. Ima nas neki 30-ak. Najavili smo neku moguću kišu, što se nadam da čisto neće biti. Da bi nam sunce progrijalo. Prošli smo već trećinu puta, čini mi se da će nas vremenski uslov ipak poslužiti jer prilično se razvedrava, čak što više ovako da ostane, zaista je lijepo priroda u svom nekom ljepšem jesenskom izdanju. Imamo lagani tempo, temperatura nam je čak što više ok, možda sam se malo i toplije obukao nešto sam trebao, ali što kaže kad čovjek je zmija ujede i guštera se boji, tako sam ja na Klekovači se smrzao jer se nisam adekvatno obukao, sada sam išao linijom manjeg otpora i obukao sam se znatno topli, ali u svakom momentu se možemo raspremiti kako to uvijek i biva. Za sada mi se zaista sviđa kako izgleda sve ovo ovdje, još se samo nadam da će biti zastavac u svom nekom ljepšim obliku nego što je bio u proljeće. Evo ga, sada sam skinuo jedan dio odjeće, odmah je malo lakše jer već sam se bio počeo poprilično znojiti i nije bilo prijatno za hodanje.
Otišli smo na pauzu, jeli smo, sada je 12.15, idemo ovdje iznad se još uslikati i lagano nazad. Poprilično nam je sad hladno, što znači da bi možda mogla čak i kiša pasiti. Vidikovcu, ovdje pade se tamo. Tu je jedan. Završili smo, sada smo na prvrtku. Poprilično nam je zahladnilo, već sam tu rekao. Ovo sad već neki možda, ako reći 6-7 stepeni sigurno. Kad razliku od onih možda 16-17 kad smo prijeli. Ali mislim da kad prođemo ovu usjekotinu ovdje preko mosta, da će biti malo toplije. Jer je takav osjećaj bio kad smo dozvolu prešli ovom gore da je bilo znatno hladnije. Kad smo se morali ponovo obući. Ali sad mislim da ćemo imati malo i žešći tempo jer idemo istrmo. U svakom slučaju bio je dobar izlet. Zastava nije baš onaka kakav sam očekivao. Čak je u lošijem izdanju nego prošli put kad smo bili. Jer je nešto manje vode. Samim tim je manje impresivan. Za one koji su tek prvi put došli. Vjerujem da možda i nije podbacio očekivanja. A s druge strane, možda i nije. U svakom slučaju je lijep i visok sa tim kaskadama. Kao što ste mogli vidjeti na videu. Evo kao što sam i rekao, čim smo izašli iz ovih gore za nas u Sjekotine, odmah je znatno toplije, nekih 7-8 stepeni sigurno. Znatno je prijatniji i za ruke i za sve. Mada mislim da je malo hladnije u odnosu na jutros, ali kažem već dosta toplije nego gore. Da li je to zbog strujanja zraka ili većega, nisam siguran. Jer ne vjerujem da je zbog visinske razlike jer ovdje nema između ovog dijela i to gore možda 20-30 metara. Ali dobro je, sad je odmah lakše.